Nakon rekreativnog biciklističkog događaja u svibnju koji smo imali Epic Ride Paklenica Zrmanja, večeras otvaramo koncertnu sezonu u Maslenici i to gastro manifestacijom Ribarska fešta na kojoj nastupa poznati splitski kant autor Hari Rončević. U petak na Surovanjskoj očekuje nastup Damira Keđe na Ribarskoj noći. Subota je rezervirana za tradicionalni vaterpolo turnir, pa ovim putem i pozivam sve zainteresirane da se prijave putem našeg službenog Instagram profila Visit Jesenice. Drugi kolovo za večer domaće spize Ivana Kovač, Dan domovinske pobjede Boris Oštrić koncert, 10. kolovo za fešta od Agnji u Rovanjskoj, klub D8 Maslenica, 24. kolovo za organizira humanitarni događaj na kojem će nastupati Psiho Modo Pop. I u rujnu 4. izdanje multidisciplinarne utrke Zrmanja Triple Challenge i fešta Svetog Jeronima uz zabavni glazbeni program. Evo, 20. je srpnja, kakva je situacija sa turistima ovdje kod vas na vašem području? Pa zadovoljni smo za sada, Lipanj nam je malo podbacio kao i ostalima u Hrvatskoj radi održavanja europskog prvenstva u nogometu, s obzirom da je Njemačka naše najveće emitivno tržište, pa je izostao dolazak njemačkih turista. Ali u srpnju imamo sve veći broj turističkih dolazaka i noćenja, tako da se nadamo da ćemo ostvariti uspješne rezultate. Dobro večer, Hari, evo nalazimo se u Maslenici. Je li ovo vam prvi put da nastupate u Maslenici ili ste već bili? Je, nisam nikad nastupao. Evo, za sve postoji prvi put. Evo, bio sam u Vukovaru prvi put prošlu subotu, sad u Maslenici. I još na nekim mislim da ću biti pod prvi put. To je normalno. Evo, ljeto, ljetna sezona, ljetni koncerti. Kako vi, volite vi ta ljetne koncerte? Ipak su na otvoreno. Pa volim stvarno. Mislim, to baš je draž. Ono, dođeš na rivu i ljudi se hoće zabaviti ili na neki prostor gdje ljudi se žele zabaviti, jer je li to sad tako samo po sebi. Tako da nije stvarno teško svirati liti, ljudi se baš žele zabaviti, pa iz ove moje pisme koje su i tužnije, ono, svi pivaju i uživaju. Recite mi, dakle, brojne vaše kolege vole također ljeto, ljetnu sezonu, jer je to prilika i za nekako češće koncerte. Kako vi svoje ljeto planirate? Jel vi dajete prednost koncertima ili ostavite sebi prostora za odmor? Ma nema toliko koncerata da nemam prostora za odmor, znači sasvim dovoljno koncerata, sasvim dovoljno prostora za odmor. Znači ove godine slavimo 30 godina od Getanina. Je. Jel možete vjerovati da je toliko vremena prošlo? Mogu. Zašto ne mogu? Kako ste vi zadovoljni sa vaših 30 godina od Getanina? Pa ja nisam očekivao ništa od svega ovoga, ni da ću napraviti ovoliko pjesama, ni da će, no, ništa nisam očekivao i sve što je došlo, došlo onako neočekivano. I evo, drago mi je da se ljudima sviđa moje pisme i evo, još me uvijek zovu, već sam nekako i ostarija. U nekim stvarima, recimo, na primjer, 62 godine za mlade ljude, ti si već starac, ono, sjećam se kad bi ja gledao čovjeka 60 godina, a star je. Tako da, evo, ako još uvijek neko želi slušati ovakvog starca i moj bend koji zvučimo vaš koda, smo najmlađi, može. Dobro, ali očito se te pjesme slušaju i još uvijek se rado slušaju vaše, one koje ste pisali za druge. Dakle, to je još uvijek sastavni dio nekako nekih lista osobnih kod ljudi. Je, stvarno se još uvijek vrte te starije pjesme. I ljudi su ih prihvatili, ono, jednostavno, ne želim ih mučiti sa nekim novim pismama koje nisu prihvatili, a imaju već možda 20 godina. I tako da pokušavam uvijek ugoditi ljudima, a meni ih je drago svirati uvijek zato što ih jako volim, svoje pisme volim.